studio. Simbol nastanka istočnog Sarajeva, da su sve ove teške kofere spustili ovdje i krenuli da grade istočno Sarajevo, istočno Novo Sarajevo i ovdje šire zajednicu. Ovaj spomenik ovdje će ostati dok je svijeta i vijeka i simbolizovat će svakog od nas. Ovo dijete, dječak, djevojčica, drugi dječak, otac, majka, to je svako od nas. Svako od nas je utkan u to. Ako neko ima 70 godina i ovdje, on vidi sebe i svoju porodicu i svoju djecu. I ovi koferi, upravo kao što je načelnik rekao, simbolizuju ljude koji su došli ovdje i rekli da imaju dovoljno snage da ponovo započnu život.